Evo ovdje smo peti dan već, jučer smo ispratili kolegu jednoga, znači ostali smo samo dvojica. Danas je vjerojatno nama zadnji dan, čekamo nekakav sastanak, dogovor, nije već, više ni sami ne znamo, ali danas definitivno se lazimo dolje. Sinoć se posjetio gospodin Ježić, dao nam je nekakve naznake da bi se to trebalo danas riješiti tijekom dana. Naša situacija. Mi želimo svoje plaće i ustrajemo u tome, ali snage više nemamo, pa eto, vidjet ćemo dokad ćemo ostati danas još.